Dragi moji gledatelji, specijalno moje drage gledateljice preko 50 godina života. U današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijem vitaminu koji igra ključnu ulogu u sprečavanju nastanka prekomjerne tjelesne težine ili same pretilosti. Današnja emisija će vam otvoriti oči gledajući što se zapravo događa u današnjem modernom načinu života i zašto vi primarno imate prekomjernu tjelesnu težinu koju nikada ne možete zapravo skinuti, nikada ne možete imati nekakvu zdravu tjelesnu težinu. Govorit ćemo o utjecaju prekomjerne tjelesne težine na naše svakodnevno zdravlje, čak ću povezati sa najgorim bolestima modernog čovjeka. Zašto je pretilost toliko učestala i toliko bitna? Kada žena uđe u menopauzu, cijeli njezin hormonski sustav prolazi kroz duboku transformaciju. Pad estrogena i progesterona ne utječe samo na reproduktivne organe, već i na način koji tijelo koristi energiju. Raspoređuje masti i regulira apetit. Estrogen, koji je ranije djelovao zaštitno i na srce, krvne žile i na metabolizam, sada se naglo smanjuje. A to otvara put promjenama koje se odražavaju na cijeli organizam. Nakon 50. godine većina žena primjećuje da se masnoća više ne nakuplja na bedrima, bokovima kao prije nego na trbuhu. Taj prijelaz s takozvane ženske raspodjele masnoće, koja je na periferiji našega tijela, na muški tip pretilosti u središnjem dijelu tijela, nije bezopasan. Masno tkivo koje se taloži u području trbuha nije pasivna energijska rezerva, već vrlo aktivno tkivo koje izlučuje brojne tvari, a specijalno citokine, upalne molekule i hormone koje djeluju na krvne žile, jetru, gušteraču i mozak. I ono što mi danas itekako dobro znamo, praktično ne postoji bolest modernog načina života koji ne ide na lošije sa prekomjernom masnoćom u našem organizmu. Ako ste me malo prije shvatili, to masno naslaga, to nisu, ili zapravo masne naslaga u tijelu nisu bezopasne nakupine koje ništa u našemu tijelu ne rade. Mi danas itekako dobro znamo da svaka stanica masnog tkiva izlučuje specijalne loše kemikalije u naš krvotok, generalno u naš organizam, i posljedica naravno svega toga će biti pogoršanje zdravstvenog stanja bilo kojega tipa. Prevedeno znači, osoba koja ima zdravu tjelesnu težinu, ona će puno manje imati šanse da oboli, i ako oboli puno prije će se oporaviti samo radi normalne tjelesne težine. Možemo reći, u isto vrijeme kod žena se nakon 50. godine smanjuje mišićna masa, a s njom je osnovna potrošnja energije u mirovanju. Tijelo jednostavno troši manje kalorija nego ranije, iako žena možda jede jednako kao prije. Taj nevidljivi pomak u metabolizmu stvara polagano, ali stalno nakupljanje viška kilograma iz godine u godinu. I na biološki proces nadovezuje se način života koji dodatno pogoršava stanje. Današnji ritam svakodnevice, stres, brza hrana, manjak sna, nedostatak kretanja i trajna izloženost umjetnom svjetlu i ekranima uzrokuje hormonalni kaos. A kronični stres povećava lučenje kortizola, hormona koji tijelu šalje poruku da mora štediti energiju i spremati zalihe. Prevedeno znači praktično jedan od najvećih razloga zašto nikada ne možete smršaviti bit će hormonski disbalans. Ovo je specijalno vezano za osobe nakon 50. godine života. Osim loše funkcije nadbubrežne žlijezde, dakle imate preveliku količinu hormona stresa, kortizola, adrenalina, često se nadoveđuju problemi sa samom štitnjačom. To je posebno bitno na žene nakon 50. godine života. Kada vaša štitnjača ne funkcionira kako treba, vi ćete se puno prije i puno jednostavnije debljati. I onda još kada na tu svu priču dodajemo kroničnu nesanicu, što veliki broj osoba ima, kronično uzimanje kemijskih sintetskih lijekova za visoki krvni tlak, za dijabetes, za bolesnu jetru, za probavu, za puno tri problema, vaši hormoni idu u kaos. I onda vi kada imate uz lošu prehranu, loše životne navike, kroničnu nesanicu, stres, šta možemo očekivati nego abnormalno povećanje osoba koje imaju prekomjernu tjelesnu težinu. Prehrana u srednjim godinama često postaje jednolična i osiromašena nutrijentima. Industrijski prerađena hrana, bijeli kruh,
šećeri i brzi obroci puni su aditiva koji sadrže jako puno kalorija, a vrlo malo vitamina, minerala i enzima. Tijelo koje ne prima dovoljno mikronutrijenata, a posebno vitamina B skupine, ne može pravilno iskoristiti energiju i kada se taj energetski sustav poremeti, glukoza iz hrane ne prelazi u učinkovitu energiju, već u masne naslage, a na sve to se nadovezuje i prirodno smanjivanje aktivnosti. Bolovi u zglobovima, umor, gubitak elastičnosti mišića čine kretanje težim, a svako odustajanje od svakodnevne aktivnosti dodatno usporava metabolizam. To je ono slično, moji dragi gledatelji, šta se događa i muškarcima, govorimo danas specijalno za žene, kad uđete u menopauzu, poslije menopauze, metabolizam usporava, dakle manje troši energije na dnevnoj bazi. Sve ono što pojedete, nekad ste prije puno jednostavnije sagorjeli u svakodnevnim aktivnostima, danas je to puno teže. Jedan od ključnih razloga će biti, naravno, kroničan nedostatak bitnih vitamina koje budem kasnije rekao. Jeste me shvatili? Hormonski kaos, loš metabolizam jednako prekomjerna tjelesna težina. Možemo reći, prema europskim istraživanjima od početka 2000. do danas pretilo se u Europi gotovo udvostručila. Danas svaka treća žena starija od 50 godina ima prekomjernu tjelesnu težinu, a svaka peta je klinički pretila. A posebno zabrinjava porast abdominalne pretilosti, takozvane unutarnje masti, koja okružuje jetru, gušteraču i crijeva. I mi danas praktično 100% znamo da ova prekomjerna količina masnih naslaga u trbuhu, u našim unutarnjim organima, pokreće mnoge procese zašto smo bolesni. Danas praktično, evo uskoro će zapravo doći da će svaka druga osoba nakon 50. godine života biti sa velikom prekomjernom tjelesnom težinom, a doći će možda uskoro da će svaka četvrta biti, što smo mi zapravo rekli, morbidno pretila. I to je sve krivac ovaj novi moderni način života sa premalo kretanja, premalo vježbanja, loše prehrane, lijekova, stresa i svega toga, i normalno da hormoni su u kaosu. Samo lijepo saslušajte što pretilost radi svima vama u odnosu na vaše bolesti. Pretilost nije samo estetski problem, nego ozbiljno medicinsko stanje, koje djeluje na gotovo svaki organ u tijelu, masno tkivo, a osobito ono smješteno u području trbuka. To nije pasivno skladište energije, naprotiv, riječ je o metabolički aktivnom tkivu, koje neprestano izlučuje brojne upalne molekule, hormone i enzime. A ti spojevi ulaze u krvotok i uzrokuju kroničnu nisku razinu upale u cijelom organizmu. I moja, zapravo to ćemo malo kasnije nastaviti. Htio bih nešto preporučiti. Kada ste zadnji puta pročitali neku kvalitetnu knjigu o zdravom režimu prehrane ili o nekakvim zdravim životnim navikama? Ja vjerujem i mislim da to znam, i danas studije pokazuju da 99% osoba ne pročita niti jednu knjigu godišnje. I sasvim je logično, moji dragi gledatelji, da sve ove industrije kojima smo mi okruženi samo nas truju sa informacijama, medijima, internetom, i onda radimo ono samo što oni hoće. Jedemo šta oni hoće, kupujemo šta oni hoće, uzimamo šta god oni žele. A sve vi koji ste imalo možda pametniji trebali bi razmišljati da počnete učiti. A ja upravo iz tog razloga sam u mome životu do sad napisao 3 knjige koje su izdane trenutačno za sve vas. I zato ću vam preporučiti, moji dragi gledatelji. Moja prva knjiga vam se naziva Isprekidani post. Tajna zdravlja i dugovječnosti. Ova knjiga je vezana upravo uz prehranu, u pravilni, zapravo najzdraviji režim prehrane na svijetu. I u njoj ćete pročitati, naučiti kako se trebate svakodnevno hraniti. Da bi imali normalnu tjelesnu težinu i da bi prevenirali najgore bolesti modernog čovjeka. Uz ovu knjigu vam obavezno preporučujem, kupite moje druge 2 knjige. Jedna se naziva Čudesni prirodni lijekovi prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi drugi dio. Vidite, ove 2 knjige su vezane za sve vas da naučite kako se svaka bolest modernog čovjeka liječi, prevenira na prirodan način. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Mi ovdje imamo 3 knjige gdje imate 800 stranica o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. I zar ne bi bilo lijepo da ne pojedete onu picu, onaj hamburger, onu preskupu hranu iz dućana i kupite si nekakve knjige o prehrani i nutricionizmu. I da dostavite u vašu kuću. I onda jednom naučite za svagda se branite od bolesti, problema i pretilosti na potpuno prirodan i siguran način. Jel' tako, moji dragi gledatelji?
Ove knjige su prevedene sve tri na hrvatski jezik, neke knjige su prevedene na engleski, a prva knjiga, to vam je ova knjiga o isprekidanom postu, Tajna zdravlja i dugovječnosti, je prevedena i na njemački i na poljski jezik. I sve moje knjige vam se kupuju na internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Naučite da prevenirate i sprečavate najgore bolesti modernog čovjeka, naučite da imate normalnu tjelesnu težinu, pročitajte knjigu i bit ćete 100 puta pametniji. I mislim da me ovo mogu izvanredno pomoći. Ali vratimo se današnjoj emisiji gdje ću vam govoriti kako pretilost djeluje na svakodnevne bolesti. Utjecaj pretilosti na srce i krvne žile, a jedan od najozbiljnijih učinaka pretilosti je njezin utjecaj na kardiovaskularni sustav. Kod osoba sa viškom kilograma povećava se količina masnoće u krvi, razina lošeg kolesterola, a dok se zaštitni HDL kolesterol smanjuje. Osim toga, povišeni trigliceridi i inzulinska rezistencija ubrzavaju taloženje masnoće u stjenkama krvnih žila. Te nasnage su poznate kao aterosklerotični plakovi, koji s vremenom sužavaju arterije i smanjuju protok krvi prema srcu i mozgu. Takva situacija vodi prema razvoju visokog krvnog tlaka, angine pectoris, srčanog i moždanog udara. Jer to je potpunosti jasno. Broj jedan obojica modernog načina života je srčani udar, kasnije i moždani udar. Kada ste zadnji puta vidjeli nekakvu osobu koja ima super normalnu tjelesnu težinu i dobila je srčani ili moždani udar? Najčešće ljudi imaju prekomjernu tjelesnu težinu, onda u kombinaciji sa visokim krvnim tlakom i ostalim problemima i utječe na sve ove katastrofalne probleme. Utječe sigurno na ove najgore bolesti modernog čovjeka. Isto tako, što nećete vjerovati, prekomjerna količina masnoće u vašem tijelu stravično djeluje na funkciju mozga. Kada se zadnji puta salo na vašem stomaku povezuje sa lošom funkcijom mozga? Mi danas jako dobro znamo da upravo upalne molekule uđu u krvotok i sale doputuju do vašega mozga. Slabije pamćenje, slabija memorija, slabija koncentracija i jedan od onih rizičnih faktora za razvoj demencije. Srčani udar, moždani udar, demencija i naravno u svemu tome još dolazi dijabetes. Sve odrede najgore bolesti modernog čovjeka i itekako se dobro mogu pogoršati sa prekomjernom tjelesnom težinom i masnoćama u tijelu. Sasvim jasno. Isto tako, možemo reći da utjecaj pretilosti itekako bitan na zglobove i kretanje. Jer zglobovi nose težinu našega tijela pri svakom koraku, a kad se tjelesna masa poveća, zglobovi, posebno koljena, kukovi i kralježnica, izloženi su strašnom preopterećenju. Hrskavica koja oblažava trenje između kostiju sa vremenom se troši, a nastaju i mikropukotine koje uzrokuju bol i ukočenost. A dugotrajna pretilost ubrzava degenerativne procese u zglobovima, što vodi do artroze i sličnih vrsta problema, što je nevjerojatno bitno za reći. Normalno svaki vaš zglob vašega tijela, vaša artroza koljena, vaša artroza kuka, vaša bolest na leđa će 100% puno gore. Recimo osteoporoza, sve ide puno gore kada ste pretili. Kad imate normalnu tjelesnu težinu, da ćete puno jednostavnije proći. Još ću reći samo 2-3 informacije. Masnoća i prethodna masnoća u tijelu uzrokuje i masnu jetru, bolesti bubrega i bolesti apsolutno probavnog sustava. Mislim, rekao sam, ne postoji praktično bolest u kojem prekomjerna tjelesna težina ne pogoršava. Sama prekomjerna tjelesna težina i masne nasage, rekao sam, nisu nekako beznačajno tkivo koje samo stoli salo, nego je upalna masa koja djeluje na pogoršavanje naših bolesti. I zato vašemu tijelu, da bi imali normalnu tjelesnu težinu, treba specijalno vitamin B1. B1, poznat kao tiamin, jedan je od najvažnijih vitamina za cjelokupno funkcioniranje organizma. I često ga nazivamo vitaminom energije, jer bez njega niti jedna stanica ne može pravilno pretvarati glukozu, osnovno gorivo tijela, u energiju. Ono sudjeluje u radu enzima, koji omogućuju stanicama da iz hrane proizvedu energiju, koja je potrebna za rad mišića, mozga, srca i živčanog sustava. Kad ga nema dovoljno, glukoza se ne iskorištava učinkovito, već se nakuplja u krvi i pretvara u mast. A manjak vitamina B1 ne mora biti izražen odmah, on se razvija tiho i postupno. I najprije se javljaju blagi, ali uporni prisutni simptomi. Kronični umor, osjećaj težine u tijelu,
razdražljivost, zaboravnost, spora probava i osjećaj nadutosti nakon jela. U kasnijim fazama može doći do ozbiljnog poremećaja sustava probave i dolazi do slabosti mišića, ubrzanog pulsa, problema sa koncentracijom i nervoznih tikova. A posebno svega toga su naravno ugrožene osobe koje imaju preko 50 godina pa nadalje. Svi vitamini B skupine su ključni da se ono što pojedete i većinu onih otrova što pojedemo svaki dan da se pretvore u nekakvu energiju koja će se razgraditi. Vi kada nemate vitamine B skupine, specijalno vitamin B1, ona energija koju dobijete iz hrane se puno lakše taloži u salo. I ovo je specijalno bitno, moji dragi gledatelji, za sve vas koji imate preko 50 godina života. I sad dolazimo do onoga načina kako ćemo mi zapravo imati normalnu tjelesnu težinu i smršaviti. Ako me sad lijepo saslušate, evo danas govorimo specijalno osobe nakon 50. godine života. Najlakši način da imate normalnu tjelesnu težinu to je da počnete prakticirati najzdraviji režim prehrane na svijetu koji se naziva isprekidani post. To imate u ovoj knjizi. Naučite kako se prakticira isprekidani post i on sam po sebi će vas učiti da budete zdravi, imate normalnu tjelesnu težinu. Drugi aspekt vašeg normalne tjelesne težine će biti, rekli smo, normalan unos najbitnijih vitamina i minerala za naš metabolizam, za zdravlje, normalnu tjelesnu težinu. Kao što sam napomenuo, vitamin B1 nam je ključan, ali svi ostali vitamini i minerali su jako, jako bitni. Osobe nakon 50. godine imaju nevjerojatno jedan veliki problem, jer onu hranu koju pojedete, ona može biti super zdrava. Vi ne možete u vašem tijelu preraditi u sve one minerale i vitamine, jer vaša probava je slaba, vaša želučana kiselina je slaba i to prevedeno znači, ako ste sa 20 godina pojeli zdjelu zelene salate, vaše tijelo je sa 20 godina izvuklo što je moguće više i minerala i vitamina iz te salate. Recimo 100%. I tu istu hranu kada pojedete sa 50 godina ne dobijete možda ni 50% minerala, vitamina u tijelu, a vama oni trebaju svaki dan. Svatko tko misli da mu ne trebaju niti minerali, niti vitamini, niti svakodnevni nutrijenti, onda ćete biti tu gdje jeste, moji dragi gledatelji. Bolesni, pretili svaki dan. Oni koji malo bolje shvaćaju, rekli su vam treba vam ovi vitamini B skupine svaki dan. I sada ću vam preporučiti, tko god zna visoko kvalitetne dodatke prehrani koji sadrže bitne minerale i vitamine, specijalno vitamine B skupine i vitamin B1, morate ih uzimati svaki dan nakon 50. godine života. Jednostavno morate, ili će vaše salo još više i više rasti. Ključ je, nažalost, što mi živimo u vremenima da nas sve moguće industrije maksimalno iskorištavaju, prodavajući nam smeće potpunosti od bilo čega, danas ćemo reći o dodatacima prehrane. Ja vam 26 godina radim sa pacijentima, ja možda u svom životu sam saznao možda za 10 kompanija maksimalno koje proizvode visoko kvalitetne dodatke prehrani. A sve ostale kompanije, ja bih rekao 99%, sve što vidite u dućanima, drogerijama su vam smeće kompletne kategorije. Ako vi znate neko od tih 10-15 vrhunskih kompanija, uzimajte te dodatke prehrani svaki dan. Ukoliko možda ne znate koji su vrhunski dodaci prehrani, ja ću vam toplo preporučiti na mom dućanu zdrave hrane, obavezno kupite nešto što se naziva Power Cocktail ili zapravo optimalni set. Ovaj set dodataka prehrane vam dolazi u ovakvim vrećicama i vi u ovoj jednoj vrećici koji ćete piti u jednom napitku imate sve minerale, sve vitamine u čistim organskim formama svaki dan. I kada popijete ovu vrećicu dnevno, onda je kao da ste popili sve minerale i vitamine koje vam trebaju, čak i za smanjivanje masnih naslaga. Ovaj nutrijent i svi minerali i vitamini će vam pomoći za srce i za krvne žile, i za pretilost, i za jetru, i za bubrege. Preporučio bih vam dole ispod video zapisa, kupite set za 3 mjeseca. Ovih dodataka prehrani, pijte ih 3 mjeseca zaredom i vaše tijelo će se kompletno preokrenuti samo u 3 mjeseca. Pijete 2 napitka dnevno, imate sve minerale i vitamine. Jer ovaj dodatak prehrani vam je vjerojatno jedan od najboljih, možda i najbolji dodatak prehrani na svijetu, gdje ima sve minerale i vitamine koji je danas znanstveno dokazani. Ovaj dodatak prehrani vam je napravila firma koja se naziva Fitline iz Njemačke, koja se smatra među 3 najbolje firme na svijetu za proizvodnju dodataka prehrane i preporučit ću svima vama dolje ispod video zapisa, kupite set dodataka prehrani, optimalni set, pijete ih 3 mjeseca zaredom, kompletno vaše tijelo će se preporoditi, imat ćete sve vitamine B skupine i vitamin B1 kompletno za vaše zdravlje. Za kraj emisije vam htio pročitati jedan dio iz Biblije. Kao i uvijek, moji dragi gledatelji, želim vas ostaviti sa par misli. Danas ćemo govoriti i čitati o jednom dijelu Biblije,
o Evanđelju po Mateju 24:31. Kada Sin čovječi dođe sa svojim sjajem u prati svih anđela, sješće na prestolje slave svoje. Tada će pred njim skupiti se svi narodi, a oni će ih razlučiti jedne od drugih. Kao što pastir luči ovce od jaraca, postavit će ovce sebi s desne, a jarce s lijeve strane. Ove riječi koje govore o posljednjem sudu u sebi nose i duboku poruku o odgovornosti. O tome kako živimo, što činimo sa svojim životom koji nam je povjeren. Kako postupamo sa tijelom koje nam je dano kao hram Duha Svetoga. Današnji čovjek, premda okružen izobiljem, živi u duhovnoj i tjelesnoj gladi. Na stolovima ima više hrane nego ikada prije, ali u srcima manje zahvalnosti nego ikada prije. Znate šta mi danas radimo? Zašto smo između ostalog pretili? Mi umjesto da jedemo, da živimo, mi vam živimo da jedemo. Da tako, moji dragi gledatelji, što je moguće više otrova, što je moguće više smeća u naše tijelo, mi smo onda sretniji 5 minuta. Znate što mi radimo, moji dragi gledatelji? Ovo mi lijepo zapamtite. Vi svaki puta kada budete lošu namirnicu, a veliki broj vas zna što su loše namirnice, iako ih jedete svaki dan, znate jako dobro da vi za ono kratkotrajno užitak, kratkotrajni užitak, pojeste sladoled, picu, hamburger, sami sebi dugoročno radite ogromnu štetu. Još jednom napominjem, za kratkoročno uživanje i nekakav osjećaj ugode, riskirate abnormalno teške bolesti kasnije u životu. One ne dođu brzo, ali dođu za 2, 3, 5, 10 godina. Ili neko možda i puno dulje. Kratkoročni užitak loše hrane će vam se jako obiti u glavu kasnije u životu, vodite računa o tome. Možemo reći, tijelo je umorno od obilja i umjetne hrane, postaje simbol unutarnjeg nereda. Puno svega, ali prazno smisla, pretilost današnjeg čovjeka tako postaje slika duhovne neravnoteže. Ona pokazuje da suvremeni čovjek više ne jede da bi živio, nego živi da bi jeo, a da hranu ne vidi kao blagoslov, nego kao bijeg. Da troši tijelo koje mu je dano umjesto da se njeguje i održava. A Kristove riječi podsjećaju nas da ćemo jednom svakodnevno i kad tad doći pred njegovo lice. Ne da bi bili osuđeni, nego da bi mu pokazali što je učinio sa darom svoga života. Tko svoje tijelo čuva s ljubavlju, tko je umjeren i zahvalan hranio sebe i druge, tko je znao razlikovati istinsku hranu od otrova, tko je poštivao Božji zakon i u hrani, i u dijelu, i u mislima. Taj stoji s desne strane s ovcama u svjetlu, ali onaj koji u izobilju izgubio poniznost, koji je svoj život pretvorio u potragu za užitkom i zaboravio duhovnu dimenziju postojanja, taj se našao sa lijeve strane, ne po osudi, nego po vlastitom izboru. I mi sami izabiremo, hoćemo biti s desne Bogu ili sa lijeve Bogu. Što više, što bolje, da se samo vidi kakvi smo krasni. Ne možete ući, gledam kod mene u Zagrebu, neki dan smo bili u gradu, katastrofa. Ne možete niti u jedan restoran ući, sve krcat ovako. Sve otrov na otrov, sve novce potrošimo na hranu, na robu, na aute, na ne znam šta god. A iznutra smo truli svi odrede. I onda trujemo tako druge osobe i slično. Moji dragi gledatelji, molim vas, posvetite se Bogu, dragome, posvetite se svome zdravlju. Učini nešto dobro za svoje zdravlje. Uzimajte zdrave režime prehrane, uzimajte pravilne nutrijente, jedite zdravu hranu. Tako hranite sebe. A svi ostali dalje ubacujemo ono što ubacujemo i tu smo gdje smo. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj, mislim da drugi puta. Lijepi pozdrav.